Tri tjedna uoči stranačkih izbora u HDZ-u sve manje lijepih riječi među protukandidatima. Na pokušaje prijetnji i ucjena poželio se kandidat Domagoj Ivan Milošević. Iako nije htio reći o kakvim je prijetnjama riječ, prijavio ih je policiji. Na terenu diljem Hrvatske, u najbližu ruku, vrlo čvrsto uvjeravaju, da ne kažem prijete, tko kome kako mora glasovati i dati podršku.